stopala dosta široko. Desno stopalo, lijevo stopalo je prema naprijed, desno stopalo okrenemo u stranu. Kukovi su otvoreni, ne prate stopalo. Uzudi se ruke široko, pogled u desno i glava ostaju desno. Izdisaj, savinemo desno koljeno, ratnik 2. Udisaj, vratimo, ruke ćemo ostaviti gore. Izdisaj, spustimo. Nastavite sami i u ratniku 2 pazite da kada idete dolje, da koljeno ne upadne unutra, a to želi. Tako da cijelo vrijeme gurajte koljeno prema van. Ako vam je teško držati ruke, spustite ruke kad dođete gore.